Mit o motivaciji često nas navodi da vjerujemo kako je ona nužan preduvjet za uspjeh. Mnogi ljudi čekaju da osjete motivaciju prije nego što poduzmu bilo kakvu akciju, misleći da bez tog osjećaja ne mogu započeti. Takav pristup često rezultira propuštenim prilikama i izgubljenim vremenom. Umjesto čekanja na motivaciju, važno je shvatiti da se napredak najčešće događa upravo kroz djelovanje. Prava veza između motivacije i djelovanja često je pogrešno shvaćena. Umjesto da motivacija prethodi akciji, istraživanja pokazuju da motivacija najčešće dolazi nakon što poduzmemo prvi korak. Ako čekamo da se osjećamo motivirano prije nego što nešto započnemo, lako možemo upasti u začarani krug neaktivnosti. Suprotno tome, čak i mali činovi mogu potaknuti osjećaj motivacije i potaknuti nas na daljnje djelovanje. Na taj način akcija postaje pokretač motivacije, a ne obrnuto. Mentalna snaga očituje se kroz djelovanje bez obzira na trenutnu motivaciju. Osobe koje su mentalno snažne usmjeravaju se na male, ostvarive zadatke, čime povećavaju svoju učinkovitost. Umjesto da se oslanjaju na prolazne osjećaje, oni grade navike kroz disciplinu i dobro postavljene sustave. Takav pristup omogućuje im postizanje ciljeva čak i kada inspiracija izostane. Disciplina igra ključnu ulogu u postizanju dugotrajnog uspjeha, često nadmašujući prolaznu motivaciju. Kada svakodnevno gradimo dosljedne navike, stvaramo temelje na kojima možemo računati čak i u trenucima kada nam nedostaje volje. Prava motivacija proizlazi iz unutarnjeg mira koji osjećamo znajući da smo se pojavili i odradili posao, bez obzira na poteškoće. Upravo ta dosljednost vodi do stvarnih i trajnih rezultata. Uspjeh ne ovisi o tome kako se osjećamo, već o našoj spremnosti da se pojavimo i donesemo odluke. Ključ je u dosljednosti i izgradnji navika koje nas vode prema ciljevima. Sustavi i otpornost pomažu nam da ostanemo na pravom putu, čak i kada motivacija izostane. Nastavite istraživati načine kako ojačati svoju svakodnevicu i razvijati se kroz izazove.